Ajdine, evo da čujemo tvoj prvi nastup na Bihećkom festivalu, upravo se završio, si išao sa Bine. Kako se osjećaš, kakve su tvoje emocije, možeš li s nama to podijeliti? Pa, osjećaj je neopisiv. Također, kada sam vidio da je mnogo publike došlo, bilo mi je i drago i što su sa mnom i pjevali i bilo mi odlično. Dobro, publika je pjevala s tobom onako do posljednjeg, jeli, do posljednje riječi. Inače voliš svoju domovinu, njeguješ srdalinku, narodnu pjesmu? Da. Volim također i da pjevam pjesme ove srdalinke i još mnoge žanrove. Kako se osjećaš kada znaš da si nastupio, evo, tako mlad sa brojnim eminentnim izvođačima, kakvi su Osman Hadžić, Hanka Paldum, Niha Dalibegović i brojni drugi gosti? Pa osjećam se baš sretno jer sam tu na festivalu sa pjevačima i pjevačicama koje već dugo godina bavi se pjevanjem. Hvala ti, Ajdine, puno.